Poštovana i uvažena gospodo, predstavnici republičke i gradske vlasti, braćo i sestre, dragi naši gosti iz drugih mjesta, iz drugih parohija, dobrodošli u ovu svetinju koja evo vaskrsava u našem vranu i pred našim očima, rekao bi na čudesan način. Danas se na nas spustila blagodat Božija s neba, jer evo po prvi put, posle ko zna koliko vjekova, na ovom lokalitetu koji se zove Crkvina i u manastiru koji se obnavlja, konkretno u ovom pokrovskom hramu, služena je prva sveta liturgija. Zaista, to je blagoslov neba nama ljudima ovdje na zemlji koji se trudimo. Vaša svetosti, blagoslovom vašeg prethodnika počeli smo ovdje poslove. Vašim današnjim prisustvom osnaženi smo u vjeri, nadi da ćemo s Božjom pomoću uspjeti u poslu koji smo započeli i da će ovdje uskoro biti zaista prisluženo kandilo stalnog monaškog življenja i monaške molitve. Biće to za nas radost, biće to za nas blagoslov, za našu generaciju kojoj je zapalo da ovaj važni posao radimo. Mi smo danas, braće i sestre, posebno počastovani. Danas je s nama naš patrijarh, nasljednik Svetoga Save. S nama je služio prvu liturgiju. To je nama uvjerenje i saznanje da je s nama zaista u onom apostolskom prijemstvu Sveti Sava. Mi se radujemo i nadamo da će to sve biti onako kako smo se i molili, kako smo i očekivali vaše svetosti. Hvala vam što ste s nama. Hvala vam što niste žalili truda i napora da dođete ovdje, što niste prezreli u naše malo djelo. Ja znam da ste vi danas mogli služiti u hramu Svetog Save ili u nekoj velikoj beogradskoj crkvi i sa mnogo naroda i sa velikim korovima, a vi ste ovdje s nama, evo u ovoj tek pozidanoj i pod krov stavljenoj crkvi i uvjenčanoj svetim krstovima. Hvala vam za to i to nam daje snagu i to nas uvjerava da ono što je početo, da je početo s blagoslovom Božim, da će s blagoslovom Božim teći i nastaviti se i biti uspješno. Molim vas, vaša svetosti, blagoslovite ovaj vjerujući narod koji je danas došao ovdje i sam radostan zbog događaja koji se događa. Blagoslovite i poučite nas sve kako da u ovom teškom i rekao bi smutnom vremenu preživimo i nađemo pravo rješenje za svaki događaj koji se oko nas događa i koji će se događati. Ali ima nade, Bog sa ovim narodom ima plan, a taj plan je upravo to da se danas obnavljaju njegove svetinje. I molimo vas, blagoslovite nas i poučite nas.